sam Ivan Hodak, ravnatelj Općinskog društva Crvenog križa Darda. Hrvatski crveni križ je ustrojen od 111 općinskih i gradskih i 20 županijskih društava Hrvatskog crvenog križa. Općinsko društvo Crvenog križa Darda jedno je od najmlađih društava Crvenog križa. Ono na što smo izuzetno ponosni su naši mladi koji djeluju kroz klub mladih i daju nemjerljiv volonterski doprinos u provedbi gotovo svih naših aktivnosti. U daljnjem radu ostajemo na tragu vizije Hrvatskog crvenog križa, život dostojan čovjeka i misije Hrvatskog crvenog križa, djelujući u skladu s temeljnim načelima Međunarodnog pokreta Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, poticati dobrovoljnost i solidarnost, štititi dostojanstvo, život i zdravlje te bez diskriminacije pomagati čovjeku u potrebi.